Što želite poručiti ovim putem? Dakle, Hrvatska država doživjela demografski slom. I u vremenima gdje trebamo sve snage upregnuti da to stanje izvučemo iz takvog dna, mi ukidamo mjere koje su dokazane dobre demografske mjere. To je nedopustivo. Onaj tko radi protiv djece, radi protiv budućnosti. Nažalost, to se kad tad tim ljudima obio glavu. Ali mi danas moramo djelovati i osigurati da se te žene zaštite. Žena, majka, treba biti poštovana od hrvatskog društva, a ne prikazana kao teret. To je sramota. Druga stvar koja je ključna, europska pravna stečevina je jasna. Protuustavno i protuzakonito ukidati stečena prava. To nigdje u Europi ne postoji. Nama se cijela Europska unija smije zbog ovoga što radimo. Dok druge države imaju fantastične demografske mjere, grad Zagreb, koji je glavni grad, koji ima najveći proračun, ukida onima i zakida one koji su najslabiji. To je sramota. I što vi očekujete da se vremenu vidjeli ste sami, dakle, ukinuo je tu mjeru, ovo je najbolji dokaz da su ljudi nezadovoljni s ukidanjem te mjere. Mislim da je nije trebao ukinuti, mislim da je trebao unaprijediti, a da ne govorimo što je sve drugo napravio od, ne znam, javnih natječaja koji je izbjegavao, zapošljavao ljude. Mislim da je na neki način, u stvari, nastavio jednu vrlo lošu tradiciju i način vođenja. Hvala vam. Fire!